I poslije, dragi moji ljudi, ja sam Johnny, a vi je dobrošli na Johnny Vajda YouTube kanal, gdje ste bre, familijo bre moja, što ima kod vas, kako ste, nadam se da ste vi fini, da ste vi opušteni, da vi uživate u životu, a danas klip zbog koji će da gori cijeli Balkan i Europa zajedno i Australija, ima kenguri, vrate, da skaču u Australiji zbog ovog klipa, ali Johnny, kenguri ovaj, ovako skaču, ali, <laughs> nije ni bitno, danas će ljudi e, Johnny da vam pokaže izuzetne metode kako vi da skupite brda mali milion coinsa, koje su tu investicije šta da radite, znači obavezno ljudi bacite like na ovaj klip jer ja jednom u godini snimam klip kako postaje milijarder to jest kako postati u FIFA milijarder a FIFA nas <laughs> bukvalno časti da postanete milijarder a danas će Johnny da vam pokaže jednu jako pametnu i zanimljivu metodu, tako da si hashtag, hashtag u komentarima Johnny oni čisti genius. I evo vas, dragi moji ljudi, u 50 Mobile Dajeć igrici na planetici, zemljici, Naravno, moraju tu da padu moji cvikeri. Ljudi, ja kroz ove cvikere vidim sve crveno. Znači, kao da bi je sve krvavo po ekranu. Znači, kao da igram neku horor igricu, ali realno, uh, pa nisam ni daleko. FIFA je teška horor igrica, pogotovo kad ja otvaram pekove, to je apsolutno strašno. Ali ne znam, ljudi, da li ste primetili da nas u posljednje vreme FIFA časti da nam daje Boga Oca, da nam daje neke giftove, da nam daje besplatno coinse, da Boga Oca poklanja, e pa ljudi... <laughs> FIFA je odlučila da poklenja i kojim se <laughs> Da je moj deda Milisa, brate, još živ, brate, mili I da je video u Fifi pa on bi živeo, brate, mili, još 100 godina Gledaj ti ovo, ljudi, u, u exchange -u postoje oferi, znači gde možeš da uložiš igrača i da dobiješ 2 milion i po milion 750 milion, 750 hiljada bože mili dragi, ja, ja, ovo je neverovatno, ovo je jedan super offer. znači gde lagano daš 506 igrača, i bukvalno zaradiš 10 miliona. Jedan ljudi 106, najeftiniji 106 igrač, Thiago Silva je milioni 520 coinsa. Tako da, a realno, ja ništa nisam uložio, Jer ja imam 106 kartica koliko hoću. Tako da, ja mogu da uložim ovde 106 kartice i da profitiram 10 miliona, a na 3, na svaka tri Danas se ovo obnavlja. Tako da, opet mogu da profitiram, a ja bi ljudi vama, ako nemate iskreno, ako nemate coinse, ako trenutno baš, ako, a sigurno neko od vas ima jednu 106-icu, morate da imate jednu 106icu. A a nemate baš coinsa, imate nula coinsa. Ja bih vam preporučio da ulozite ovde 106icu. Ja bi vam ljudi prvo preporučio da uložite ovde 106icu da uzmete 2 miliona coinsa. Kad vi ljudi uzmete ta 2 miliona coinsa, lagano odeš na market, znači ljudi, pazi u genialnost. Lagano odeš na market <laughs> i kupiš bukvalno, evo ja sam ovdje označio igrače, znači označio sam 106 Jaga Silvu, skupiš 2 miliona coinsa, kupiš Tiaga Silvu za 1.520 coinsa i on ga opet uložiš za 2 miliona coinsa i ti si tu iskreno na profitu, opet 2 miliona coinsa i opet uložiš 500 i ti svaki put si 500, 520, 520.000 ti je profit i tako pet puta i to je to. A svaki put vam je 520.000 profit, tako da to vam je jako dobro iskreno. Ali ako baš nemate coinse i nemate 106 igrače, ja bi vam iskreno preporučio sigurno znači svako ima 100, 102 igrača, znači ne, ja, ja iskreno ne vjerujem da jedan čovjek trenutno koji igra FIFA nema 102 karticu uzmete, otvorite iskreno ovih pet komada, ćete brate mili i više od 2 miliona i onda uzmete, uložite iskreno u, sto, u 106 karticu kupite brda 106 kartica i onda opet kako ljudi vi uložite u 106 kartica bože, a ja šta brate, ja sam ovo iskomplikovao ali uglavnom valjda vam je jasno, znači samo obrćete kartice bukvalno prejednostavno, ja sam ljudi bio na 110 miliona. Vidjet ćemo na koliko ću na kraju miliona da završim. Ja mislim da ću morati neku karticu da kupim, nisam siguran, ali vidjet ćemo uglavnom. Sad sam završio ovaj ofer, ovaj za 100, 102 karticu, sad ljudi idemo na 103 karticu, ali bukvalno i vi isto možete tako. Znači, kad završite za 102, idete na 103, ali ja bih vam preporučio da kupujete 106 kartice, jer vam je tu najviši, najviši profit. Znači, ako imaš 106 karticu, uloži 106 karticu, uzmeš 2 miliona, opet kupiš 106 karticu i tu ti je najveći profit. I kako zaradiš, kupiš onda, nemam pojma, 102 karticu, imaš, brate, a, -A Aspasa za 500 ili, ne, Aspas je 400. Imaš Aspasa za 400, zaradiš e, 150.000 coinsa za 550, tako da ljudi, zaista dosta toga možete da uložite, dosta toga da profitirate, samo gledajte cene, znači gledajte cene, znači ja sad hoću danas da vidim koliko ja u stvari mogu od ovoga da profitiram, znači ja planiram iskreno da pokupujem pola marketa i onda u stvari neću sad da kupujem, čekat ću u stvari još malo da padnu cene, jer će padati sigurno cene nekim igračima, nekim karticama, tako da ću ja da se obezbedim, sire moj, jer svi sad na ovaj način, znači tu sto dvojku stu, tu 100 dvojku 100 trojku to sigurno ljudi ne možete da prodate a na ovaj način iskreno možete i više kojima da profitirate jer trenutno 102 103 kartice su ja mislim da je ovaj diabate nekih 600.000 tako da realno brate profit brate mili, samo puca samo puca ja sad ne znam da li imam uff, uff, uf, uff, uff, ja bukvalno nemam 104 četvorki, ja imam 200 četvorke Ništa, ja ću ljudi otići na market pa ću kupiti još što četvorki čisto, a dobit ću. Ne znam koliko su 100 četvorke, nemam pojma koliko su 100 četvorki, znači ne znam. Sam prvo imam onog osimena, daj da izbacim onog osimena iz uh, ekipe e, iz ček, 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 ček. gdje č je GD mi Osimen, Mislim da mi je osimen ovdje, ajde osimene sine moj. Sine moji slatki, ti ćeš da letiš, neka uđe tu Martinez, nije ni bitno iskreno, osimena ću da uložim i kokom još treba kartice, <laughs> znači imam osimena još 3, još 3, 105 kartice, ček, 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 iskreno ljudi, sto 105 kartica koje sam uspeo ja da uhvatim na marketu jeste ovaj e, El Nain, jo, brate, pon, on ne vredi, njega ne vredi ulagati, brate na njega ne vredi iskreno ulagati nikako, brate. Jedino vredi iskreno sa, sa da probate sa Tiagom silom ako imate milion i po coinsa, ali ovo, pa, i ne vredi mi nešto. Ovo mi iskreno ne vredi nešto da ulažem, nije mi pametno, nije mi iskreno pametno, znači, ovaj 100 milion, pa nemaš baš neke jeftine igrače, tako da, iskreno ovo mi se ne isplati, tako da, ovaj od milion ofer mi je bez veze sranje živo ne isplati se apsolutno nikako Milion ofer ni slučajno ljudi Milion ofer nikako milijun i četiristo ja mislim da se on baš isplati a isplati se ček ček pa tamo ulažem sto ke ode sto petice jao bože bože koliko sam glup jao majko mila rođena kako sam glup sine moj joj, bože, a sam lud i glup, ne mogu da verujem. Nisam ni gledao šta ulažem, brate mil. Ipak nije Johnny genius. Johnny konjina teška, nenormalna. Uh, pa od se ne isplati, brate mili. 700, on je 788, pa 200 miliona profita. Profit je profit, sine. Profit je profit, uzet ćemo njih trojicu, znači njih trojica i tu je o, opet ozbiljan profit, tako da, ali na realno na svako možete da profitirate, tako da to je jako super i ovdje će mi trebati njih četvorica, tako da ću to odmah da kupim i da se profitira, sine moje, onako kako treba, za sve pare što se geže, da se profitira, vidi ovaj mi se prodaje, nikako da se proda, prodat ćeš se ti meni makar i za 6 miliona, sine moji. Eto još profita, eto još profita, sine moj, a će se ja danas zaraditi, znači, ludilo, bo, iskreno jako mi se sviđa ovo što su uveli, znači ovo im je prava stvar, znači ovo je genijalno, iskreno, jel, sad ti kako kupiš na marketu neku karticu, uh, ali ja bi vam iskreno preporučio da radite ono s fora 106, jel tu možete uzmete 500.000 coinsa i onda da pređete na sve ove ostale fore, mislim da kupujete jeftinije igrače i da preprodajete i tako, mislim probajte ljudi, mislim, si, mislim ne možete da izgubite pare, znači 100% ne možete da izgubiš pare, profitirat ćete apsolutno sigurno, a <laughs> mene zanima koliko ću ja sad da profitiram, koliko ću ja sad da profitiram, idemo sad e, ovde, sad sam uzeo pet l 9 e, ja sam bio na 110 miliona, valjda ću imati nekih 20-30 miliona, više će majko mu nema pojma, vidjet ćemo, je. ne znam brate, zanima me da li ću imati makar 20-30 miliona, više koliko ću zaraditi, sine moj. <coughs> Nadam se, brda coinsa, brda para, znači brda, brda da više ne možeš biti od brda. Please. Ali dobro, realno, makar <coughs> zaradio i 200 coinsa, zarada je zarada, mislim. Zaradi se u, ok, u oči ne gleda, zarada je zarada, profit je profit. Makar možete nekako da profitirate lepo. Ne nekako, nego baš lepo da profitirate, eto baš lepo onako da se zaradi coinsa, sine moj, lepota, lepota za se iskreno, lepota, bevojča na 200, već sam ljudi na 2, pa ja ću zaraditi jedno 2, dvaj... ja sam ljudi već sad zaradio 20 miliona okruglo, kruglo, brate, ja ću zaraditi 20 miliona okruglo, kruglo, 20 u kruglo, sine, predivno, predivno, još mogu da uložim i one po 200, tako da i tu imam lep profit, tako da, a realno ove 106 kartice, ne služe ni, ne kažem čemu, ne služe, ne kažem čemu, bolje da šutim, da, da šutim, bolje da šutim, najbolje je šutati, eh, tako, eh Sad ću kupiti jednu e, 106, pa ja sam profitirao 20 miliona, ja sam kruglo profitirao nekih 20 miliona, kad pogledaš, fino, baš lepo, baš, baš onako lepo, baš lepo, baš, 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 baš nam zadovoljan Baš sam zadovoljan profitom, jer što se vjerojatno prodao i, i ovaj... Pa brate, a brate, koin sa sire moj! I to u 5-6 minuta. Milina, brate. Milina, iskreno, baš milina. Mogu još tu neke igrače da prodam, ali ništa od toga. Ništa od toga. Ček, ček, ček. Teo sam da kupim još jednog njega, još jednog njega, tako. On je trenutno, ljudi, 520, a realno možda mu bude čak i padala cena, tako da pa će mu cena sigurno ispod 500, tako da vi opet tu imate, što sam izašao, brate, teo sam da ga uzme. Vi opet ovako imate brda profita, iskreno, baš brda profita, iskreno, kad pogledaš, mislim da su ovo jako dobro napravili. Ne znam šta vi mislite, pišite u komentarima, ali ja mislim da su ovo super napravili. Mislim da su ovo genijalno napravili, mislim su ovo jako dopada i jedva čekam za tri dana ću opet koristiti istu metodu, zaradit ću opet... Ja ću kupiti 500 šestica po milijon i po, Prodat ću za 2 miliona, 500 miliona profita. Čista, čist, čistih 500 hiljada, ja če, 500 miliona, čistih 500 hiljada profita, tako da, lepo, e, to je to, ljudi, znači, zaradio sam nekih 20 miliona coinsa, što je jako, ja, što je jako dobro, što je jako dobro, i ako mogu realno da zaradim još, mogu ovdje da, da, ovde mogu, mogu bukvalno koliko hoću, imam ih koliko god, ho, sine, gle, koliko ih imam, e, ali nije hoću da čuvam za rank up, ništa hmm. da sad oni neka ostanu, ja njih čuvam za rank up, tako da oni neće da idu, ali ja vam preporučujem iskreno, ako imate 106 šesticu, uložite 106 šesticu, jer vi možete tu baš brda zaradite i posle pređite na 1.450 pa na milijun pa na 750 znači krenite od najviše ka najmanjem i vidjet ćete na kraju profit, verujte mi šta vam kažem, a mi se vidimo u sledećem klipu, nadam se da vam se sviđa ovaj klip, ćao, zdravo, dojđenja.